ništa od ovoga nije smjelo da se desi. Operacija što pre? Sprema se da vam pomogne. Život vašeg sina, da život čovjeka bez kojeg će ovaj sve biti bolji. Nebojša Glogovac i Nataša Ninković. Klopka. Ako ne budeš dobar, pustit ću dete da ti umre, a ti da gledaš. Večeras u 10.